Intervju novoizabranog predsjednika Srbije Tomislava Nikolića, koji je dao Frankfurter Allgemeine Zeitungu, izazvao je reakcije u Hrvatskoj. Svoje nekadašnje izjave da je Vukovar bio srpski grad, te da mu je Velika Srbija ostala neostvaren san, prokomentirao je riječima: točno, ima snova koje čovjek nikad ne može ispuniti i kako stvari stoje i neće. Snovi su jedno, a realnost drugo, poručuje ministar branitelja. Ja ponekad sam razmišljao o Klaudiji Schiffer i shvatio sam da se ti snovi neće ostvariti. Ali postoje i ona druga poslovica da što 100 pametnih napravi, jedan onaj druge vrste može upropastiti. Takve izjave sigurno ne čine dobro niti onom kraju, niti onim stanovnicima, ni Hrvatima, a niti Srbima za koje se on izgleda tako jako zalaže. I predsjednik i ministrica suglasni. Nikolićeva je retorika vrlo promjenjiva. Ako izjava gospodina Nikolića znači povratak na neke ideje iz 90-ih, mislim da ovdje u ime svih nas u Hrvatskoj mogu reći da tih ideja neće biti i neće se moći provesti. Iako ne poriče te stavove, tvrdi da je evoluirao od onda, drugim riječima, da nagovještava da bi mogao zastupati neke druge stavove. Za novog predsjednika HDZ-a to je također uvjet za bilo kakvu suradnju. Rekao sam da će se Nikolić morati dobro prati od svoje prošlosti i svojih izjava velikosrpskih, četničkih, izjava koje pretendiraju na teritoriji Republike Hrvatske ako želi dokazati svoj nekakav proeuropski put. Iz HDSSB-a podsjećanje na jednu drugu izjavu, ali uzvraćanje sličnom retorikom. Tomislav Nikolić čini mi se da je izjavio da nema genetske predispozicije mrziti Hrvatsku i Hrvate, ali ovakvom izjavom očito pokazuje da ima genetske predispozicije za pričanje gluposti. A možda da ja njega samo podsjetim da je Zemun nekad bio hrvatski grad. Na kraju podsjetnik na činjenice. Vukovar je bio i Vukovar jeste i grad Hrvata i grad Srba. I Vukovar je grad u kojem žive i Hrvati i Srbi i tako treba biti. Opis je to situacije koju jedna izjava, ako samo na njoj ostane, doista ne može promijeniti.